Dobar dan i dobrodošli u Livno. Livno je smješteno na jugozapadnom dijelu Bosne i Hercegovine i glavni je grad Herceg-Bosanske županije. Ovaj kraj spada u europski ekološki raj. Rijeke koje protječu kroz Livno su Bistrica, Žabljak i Sturba, te jezera Buško jezero, Mandek i Šatorsko jezero. Livno je poznato po livanjskom siru koji se počeo proizvoditi davne 1885. godine. Ne morate doći u Livno da biste kupili livanski sir. Livanski sir je poznat u cijeloj regiji, a i svijetu. Osim izvora Duman koji se nalazi u gradu, obavezno posjetite izvor Sturbe i eko selo Lištan. Livno je odlična destinacija za aktivan odmor u prirodi. Visoke planine koje okružuju Livansko polje uz odlično strujanje zraka daju odlične uvjete za zmajaranje i paraglajdinje. Livno je poznato po mnogim umjetnicima, klesarima i graditeljima. Najpoznatiji slikar je Gabriel Jurkić, čiji radove uspoređuju s Michelangelovim. Ovaj kraj, zajedno s Kruškim poljima i planinom Cincar, poznat je po divljim konjima koji su jako lijep i rijedak prizor za svakog posjetitelja. Osim nogometnog kluba Troglav, koji je najpoznatiji, postoji još košarkaški klub Livno i rukometni klub Livno. A postoje još mnogi manji klubovi za mnogobrojne sportove. Obavezno posjetite Livno, ovaj istinski prirodni raj. Sigurno nećete zažaliti. U Livnu su igre održane po drugi puta. 370 dječaka i djevojčica se takmičilo u ovom predivnom gradu. Malo nogometni pobjednici u Livnu u starijoj kategoriji su djevojčice ekipe Furija i dječaci ekipe Queen's Park Rangers. A najbolja ekipa u kategoriji 2000. godište i mlađi je Futsal iz Livna. Ja sam Dalibor Mišković, ovo je moja ekipa Queen's Park Rangers, dolazimo iz Livna. Prošle smo godine učestvovali na kvalifikacijskom turniru gdje smo bili uspješni. Otišli smo na sportske igre mladi gdje nismo imali sreće, ali ove godine ćemo baciti Sarajevo u trans. I na teniskim terenima kluba Zgona u Livnu bilo je uzbudljivo. A mališani koji će se takmičiti i u Sarajevu su Selma Balagić i Ljupko Čondrić u starijoj, te Toni Kelava u mlađoj kategoriji. Zdravo, ja sam Ljupko Čondrić. Pobjedio sam u Livnu u tenisu, osvojio sam prvo mjesto, 96. godište i mlađe. Sada idem u Sarajevo, nadam se da ću osvojiti prvo mjesto i da budem šampion veliko. Domišljati košarkaši i košarkašice iz Livna koji su uspjeli obezbijediti mjesto za finale su ženski tim Barbie Bandits i muški tim Bilo šta. Ćao, mi smo ekipa Livanke, dolazimo iz Livna. Ja sam Majna Hoć, ovo su moje prijateljice. Ovo je Gabriela Visković, Sara Jurkić i Marija Maja Pavić. Prijavili smo se na sportske igre da bismo se zabavili i eto da bismo možda otišli u Sarajevo. Je fino i potrudili smo se da pobjedimo. Bilo nam je zabavno i borbene smo cure i volimo košar. Gonilović Haris i Kalabić Amer su najbolji stonoteniseri iz Livna, koji će imati priliku u Sarajevu takmičiti se sa mališanima iz 18 gradova Bosne i Hercegovine. Ja sam Amer Kalabić. Treniram stoni tenis, idem u klub STK Sana Ključ. Došao sam na sportske igre.